Pozdravljamo predstavnike medija, hvala vam što ste došli i ispratite ovu danas našu predaju zahtjeva za isplatom potraživanja prema gradu Banja Luci. Naime, mi smo u dogovoru sa članovima savjeta mjesnih zajednica, njihovim predsjednicima, napravili jedan akt, jedan dopis koji danas treba da predamo u gradsku upravu za gradonačelnika grada Banja Luke, za predsjednika Skupštine grada Banja Luke, odbornicima, načelnika financija, sekretara Skupštine grada, komisijama Skupštine grada zadužene za rad mjesnih zajednica i za budžet. Naime, o čemu se radi? Vi znate da smo mi odlukom o formiranju mjesnih zajednica, znači tačno to je odluka, znači način finansiranja mjesnih zajednica sa 20. redovne sjednice i nakon toga 21. sjednice definisane naknade za članove savjeta mjesnih zajednica, a primjenjivo od 1. aprila. Budžet je predvidio ta sredstva, to su naknade savjeta mjesnih zajednica za njihove troškove za rad na terenu, gorivo, telefon i sve ostalo što podrazumijeva sama odluka. U međuvremenu prošlo je 10 sa, znači januarom, prošlo je 10 mjeseci od početka primjene te odluke i postoji dugovanja, znači ni za jedan mjesec nama ti troškovi nisu isplaćeni. Nas ima 405 članova savjeta mjesnih zajednica i to određen taj budžet i pretpostavljamo da se potrošuje, da su te pare potrošene i da tih para više nema za te naše naknade. Ono što mi tražimo ovim dopisom i napominjemo grad, ovo je i opomena pred tužbu gdje smo kontaktirali i advokate koliko bi to bilo troškova za grad Banja Luku naknadnih kada bi mi ušli u upravni spor sa gradom. Ukupan iznos za 405 članova savjeta mjesnih zajednica, koliko nas ima, 405 članova savjeta mjesnih zajednica koliko nas ima, ukupni troškovi bi izašli 324.000 maraka sa kamatama. Kamata je 0,03% po danu, a ova, ako trebam da napomenem u tim troškovima prema sudu, to su sudske takse, to su advokatske tarife i troškovi vještaka. Kada se, mi smo u ovom dopisu tačno naglasili koji su to iznosi, po kojim tarifnim brojevima i ta vrijednost je stvarno, eto, pogledajte, znači, u odnosu na 405.000 koliko se duguje, maltene će iznosi koliko i samo dugovanje. Ono što mi naglašavamo, znači, sa ovom opomenom pred tužbom je sledeće. Ja ću decidno da pročitam. Naša namjera je da se ova vrsta potraživanja izmiri dobrovoljno od strane grada bez kamate, stoga mi pozivamo grad da izmiri svoj dug ili da bar učini vjerovatnim da će izmiriti svoj dug djelimičnim izvršenjem ili davanjem određene čvrste garancije. Hvala. Ovo sam da napomenem, znači kako je sad došlo do ove predaje, pošto ćemo mi predati dole na protokol za funkcionere grada, a u stručnu službu za odbornike, predsjednik Skupštine grada nas je odmah primio da se upozna sa ovim pismom i imali smo određena informacija, evo nadam se da će gospodin Ljubo to iznijeti ovdje predano. Poštovani predsjednik medija, ja koristim priliku da vas sve pozdravim, uvidjevši da imamo konstantan problem tokom čitave prošle godine oko isplata za članove savjeta mjesnih zajednica. Mi smo taj posao obavljali baš onako kako je od nas tražilo odjeljenje za financije, prije svega mislim operativno na sekretara Skupštine grada, naravno sve u saglasnost rukovodstva Skupštine. Mi smo izvršili naloge i spustili prema odjeljenju za financije za svaki mjesec pojedinačno za proteklu godinu. Znači ovdje imam sve jedan dokaz za svaki mjesec koji smo poslali, ovdje je 1. decembar 2023. pa da ne listam nazad, znači za sve jedan mjesec imamo izvršene naloge prema odjeljenju za financije, imamo i dostavnice koje smo uputili prema odjeljenju za financije, tako da ovo je bila prilika da ja pokažem i prema
ovoj trojici ljudi koji su u ime svih ostalih 405 članova Saveta mjesne zajednice došli da uput opomenu pretužbu. Želim da jasno kažem i njima i javnosti Banja Luke da je Skupština grada, odnosno sekretar i stručna služba, svoj posao obavili time što smo sve naloge za plaćanje na osnovu dostavljenih računa od strane članova Saveta mjesnih zajednica uputili odjeljenju za financije na plaćanje. Zbog čega oni nisu izvršili svoj posao, ja zaista ne znam, to je već ozbiljno pitanje za njih. Ja, koliko sam shvatio iz razgovora sa gospodom iza mene, mislim da je preko 300.000 konvertibilnih maraka se može očekivati određeni tužbeni zahtjev preko onog što bi trebao grad isplatiti, to je nešto preko 400.000 maraka kroz naknade za savjete mjesne zajednice. Tako da, ako je u pitanju nedostatak novca, onda je neophodno da gradska uprava izađe i kaže u redu, sačekajte do marta, isplaćujem se za prvih 5 mjeseci, do aprila sačekajte, isplaćujem se i za drugih 5 mjeseci, a uporedno naravno nastavite slati račune za ovu tekuću godinu. Prosto u ovom trenutku nemamo ni jednu povratnu informaciju od strane gradske uprave i zaista ih molim kako bi izbjegli bilo kakvu kroz tužbeni zahtjev nove troškove prema gradskoj upravi da se oglase ili održe sastanak s ovim ljudima i da kažu šta je. Ja razumijem da njih ne interesuje ni da li u pitanju Skupština grada, odbornica ili gradska uprava, ali ja prosto želim zbog digniteta Skupštine, sekretara, stručne službe i ljudi koji su mjesecima radili na ovo, jer mi smo imali obavezu da selektujemo te račune, da ih pripremimo, da izvršimo prijavu prema poreskoj upravi za te ljude, da iskomuniciramo svaki mjesec tih 400 ljudi koji dolaze u gradsku upravu i zaista mi je krivo da posle svega ovog što su oni radili na mjesečnom nivou u svojim mjesnim zajednicama, pogotovo trpeći pritisak od strane građana koji traži od njih određene rješenja kao ljude koji bi trebali da budu predstavnici, zaista smatram da ovo nema nikakvog kompromisa i da treba da im se isplati. Prihvatit ću, a vidim da su i oni saglasni, da dobijemo objašnjenje zbog čega i da se dogovorimo oko načina isplate, prije svega sa njima, koja to dinamika isplati i da se ovim ljudima izađu u susret, jer zaista i oni rade svoj posao kao i svi mi. Evo, toliko oko ove teme. Ako imate pitanja, stojimo na raspolaganju. Ako ne, pretpostavljam da imate pitanje vezano za pres gradonačelnika prije. Imamo li samo, imamo. Evo sam se pod parom savjeta mjesne zajednice pa pitao gradonačelnika vezano za sve ovo, koji je upravo rekao što ste mi rekli da bude malo se punjeno što biti izbjeno. Znači, založio sam se za predsjednik savjeta mjesne zajednice, hvala. Pitao sam prvog čovjeka grada koji će raditi to izmjeri, koji je upravo poslao se njih. Pitanje za Vinkovića, gradonačelnika je rečao pres na temu koji nema veze s temom, znači temu sjednice Skupštine grada, pa da vidimo gdje smo, šta smo, kako smo. Kaže da će on sazvati kolegijum i zakazati Skupštinu za sljedeću sedmicu 22. Kolegijum je on može. Kolegijum je Znači, zaista moram se nasmijeti, pa taj čovjek je nevjerovatan showman. Sve jasno, evo završću, ali zaista mi je to smiješno što čovjek radi. Očigledno, ne može da provede 3-4 dana bez nekog šova koji pravi, pa dobro, razumijem, ok, ako tako misli uzeti glas i uzeo prošli mandat, ali ne vjerujem. Pošto je s druge strane ima vrlo ozbiljnog čovjeka, prije svega mislim na sebe, i ja takvu vrstu posla ne zakazujem dok ne obavim konsultacije. Obzirom da sam uzeo i ponedeljak i utorak i prije podne i jutros na sebe da obavim razgovore pojedinačno sa odbornicima koji čine koaliciju, vjerovatno kad je čuo da ću ja to zakazati za petak i kolegijum u 9 časova i da će biti redovna u 10.30, kolegijum za petak u 9, a vanredna u 10.30, isti dan, onda je vjerovatno potičao jedničak da danas prvi istrči kako će on nešto uraditi. Moram reći da ovo što sam ja dobio malo prije, gledajte kako stoji, kaže, zahtjev za sastanak crtica kolegiju. Znači, nije u stanju ni da zakaže onako kako nalažu propisi i poslovnik, a s druge strane moram reći da je ovo i dalje van roka i da ja danas kad zakažem, odnosno dopis su spremni kao poziv i saziv, ja sam u roku, on je tek mogao sutra da djeluje, ali pošto je čuo da ću ja to danas uraditi i sazvati i kolegijum za redovnu sjednicu i sazvati vanrednu sjednicu 16. onda eto tako je niče, pa će da danas napravi neki šov, jer drugačije on ne može da funkcioniše. Tako da, petak, 9 časova je kolegijum, za redovnu sjednicu 10.30 vanredna sjednica. Ako mogu ja da se predsjedniče Skupštine... Naravno, ako nemate više pitanja... I da zahvalim našem potparolu. Mi ćemo se vama zahvaliti kad dobijemo tu prvu naknadu. S obzirom da je 10 mjeseci prošlo, nama obećanje da će biti, ne znači ništa. Mi smo ovim dopisom dali rok od 30 dana. Gospodin Vidović,
Čekajte, pustite vi mene. Ne, pustite vi mene. Vi ste rekli, ja sad pričam, izvinite. Mi smo dali rok 30 dana. Dali smo rok, znači, prošla je godina. Prošla je kalendarska godina. Mi nismo dobili ni jednu naknadu. Ni jedno objašnjenje. Mi smo se dole pojavljivali prije mjesec dana, kad je bila vanredna sjednica, gradonačelnik je prošao pored nas, zvali smo ga, nije htio da se obrati. Nije htio da porazgovara. S nama nas je došlo tamo 10-15 iz članova savjeta mjesne zajednice. Tako da ovo vaše što ste vi najavili, onog momenta kad mi dobijemo u tih 30 dana, zna se da se nešto postuplo po ovome. Ako se ne postupi u tih 30 dana, na neki način dato obećanje, neku čvrstu garanciju da će to biti u tom periodu od mjesec dana isplaćen taj prvi dio ili ne znam, trećina, četvrtina, kako već, mi ćemo se obratiti kao ovom dopisu tužbu. Pa dobro, ja kažem, kao potparol, to, vi ste shvatili i nas, tako da, nama to običajno ne znači ništa, jer 10 mjeseci već čeka. Nije, mi smo protestovali. Mi sad idemo onako, što nam zakon dozvoljava, upravnim. Spor i sve ono, mi smo definisani, ove sredstva su definisana budžetom, definisana su rebalansom, nijednim dokumentom ona nisu ukinuta. Tako je. Hvala. Može samo za gospodina Nikovića kratko, gradonačelnik je najavio izmještanje kladionica u klub već 500 metara od škola i uvođenje neke kazne 25.000 maraka. Hoće li skupštinska većina to podržati? Znate šta je tu interesantno? Da on priča samo o tim kladionicama koje su fizički smještene tu, stacionarnim, da se tako izrazim. A one online kladionice u kojima, po mojim informacijama, njegov otac posreduje, o tim kladionicama nije pričao. Tako da prvo moramo razmotriti kome on tu pogoduje, pa ćemo onda vidjeti šta ćemo.